manje više iste. I iako će cijeli HDZ ovih dana cijelu hrvatsku javnost pokušati uvjeriti da je obnova u puno tijeku i da se puno toga u 3 godine promijenilo, nažalost činjenice i stvarnosti demantiraju. Država u gradu Sisku u 3 godine je uspjela obnoviti čak 2 svoje nekretnine i to vjerojatno zato što su neposredno pred potres te 2 zgrade prošle energetsku obnovu. Radi se o zgradama Općinskog suda i zgradi Katastra. Što se tiče više stambenih zgrada, u 3 godine su uspjeli čak 2 manje zgrade obnoviti za 14 gradova stanova, koja je najviše stradala na cijelom potresu pogođenom području, gdje je čak 146 tisućnih obitelji ostalo bez doma, nisu u 3 godine uspjeli čak niti ukloniti, a kamo li započeti ponovno gradnju. Samo 1 zgradu tuda su obnovili u gradu Sisku, čak 146 tisućnih obitelji bi ovu novu godinu dočekali u svom domu, a ne se selili već po ko zna koji put. 3 godine im je trebalo da prihvate moju ponudu i moj poziv da partnerski sagradimo više stambene zgrade za osobe koje su ostale bez domova u gradu Sisku. 3 godine im je trebalo, sada su to konačno prihvatili i gradit će se na gradskim parcelama 12 zgrada. Stoga jedina ocjena koju danas možemo reći o državnoj obnovi na području Siska i Banije su nemar, politikanstvo i nebriga. Pa s obzirom da smo za neke objekte, sredstva i ugovore dobili mjesec dana prije nego što je bio rok istekao, dakle 35. smo dobili za nešto što trebamo do 36. povukli smo maksimalno sredstva i preko 28 milijuna dakle utrošili. Projekti se nastavljaju i očekujem da ćemo sljedeće godine završiti sa apsolutno sve jednim objektom koji ima bilo kakvo oštećenje u gradu.